S nama je 6-godišnja djevojčica, Inga ima 6 godina. Nešto o sebi, odakle si i kako to da pjevaš Sedaliku? Ja sam Inga Botnar, dolazim iz Kutine. A onaj tamo čovjek koji svira harmoniku, to je tvoj djed? I sada, pjesma koju ćeš pjevati zove se U čaršiju poslala me Nana. Jesi dugo razmišljala koju ćeš pjesmu pjevati? Da. I odlučila si se za ovu? Je li ti je puno jednostavnije pjevati kada tvoj djed svira? Da. Hoćemo otići do djeda? Ajde. Inga, podržimo je.
Inga ima 6 godina. Pa sljedeće godine 7, pa 8, pa 9, pa 15, pa 25. Zamislite na koliko će festivala Inga sudjelovati u godinama. Hvala joj lijepa još jednom. Inga nam je u Sisak došla iz moslavačkog dijela Sisačko-moslavačke županije, iz grada Kutine, a gospođu koja će